hitno i bitno. Naime, u Labinu i Labinšćini pojava divljih svinja je kao nikada. Uništavaju vrtove, vinograde i ostale kulture, pa čak su viđene i u centru grada. I poznato nam je svima da su te životinje jako opasne i za ljude, što znači da bi trebalo što hitnije nešto poduzeti, neke korake da bi napravili zaštitu od tih opasnih životinja. Pa me zanima, gospodine gradonačelniče, šta namjeravate poduzeti u ovom slučaju? Hvala. Neću pričati o tome šta ćemo poduzeti, nego ću naprijed pričati o tome šta smo već poduzeli. Apsolutno se slažem da je problem nekontroliranog broja divljih svinja, a ne samo njih, ima i ostalih problema u okolnim šumama po Labinštini, problem koji je tu, ali moramo reći da to nije problem samo Labina, labinskih općina, nego cijele Istre i nije to tajna da se jednostavno iz više razloga broj divljači toliko povećao da iz svih razloga dolaze čak i u naselja, prvenstveno dolaze u područje gdje traže hranu, a zadnje vrijeme, evo, imali smo snimaka na društvenim mrežama iz cijele Istre, ne znam, bilo je u Rapcu, bilo je u Medulinu, u Rovinju, u Puli, ja ne znam gdje nije bilo. Znači, najprije da to definiramo. Znači, ne postoji problem Labina, nego postoji jedan širi problem. Prva stvar, imali smo više sastanaka sa našim lovačkim društvima, da ne kažem krivo, i za ovo ljeto smo dogovorili i zajednički smo nastupili, to je bilo u medijima, ali evo još jedan put da ponovim, iz sredstava lovačkih društava, a i sredstava grada Labina, tako smo se bili dogovorili, zajednički su kupljeni električni pastiri koji su ovo jesen poslužili svima onima koji su htjeli postaviti električni pastir na svoje usjeve i mislim da je to bila jedna efikasna mjera i štete su puno manje nego lani po saznanjima koje imam od odgovornih osoba koje se time bave. Mislim da su štete ove godine minimalne što se tiče divljih svinja. Druga stvar koja je dugoročnija i koja će, ja vjerujem, već vrlo brzo biti u prijedlogu proračuna za 2023. godinu je izrada plana zaštite divljači. U kontaktu smo i sa županijskim pročelnikom, gospodinom Ecijom Pincanom, koji se u sve ono što se inače bavi poljoprivredom i ostalim stvarima bavi lovstvom, a isto tako smo u kontaktu sa Hrvatskim lovačkim savezom i vjerujem da ćemo staviti to u proračuna. Nakon toga ide, da taj papir je samo osnova. Nakon što se to prihvati, sljedeći korak je da će naša lovačka društva nakon tog usvajanja plana, odnosno programa, moći ići na organizirane hajke i u naselja, normalno da se to pripremi kroz komunikaciju sa građanima na vrijeme i tako dalje, ali nakon toga će se moći djelovati sa hajkama ne samo na za to danas predviđenim lokacijama, nego i kompletno cijelom području grada Labina. Vjerujem da smo svi svjesni da ne smijemo napraviti kataklizmu, da su divlje svinje životinje koje obogaćuju naš prostor i imaju svoju funkciju u hranidbenom lancu, ali ideja je da se izlučivanjem smanji broj divljači i da se one na neki način kroz nekoliko organiziranih hajki unutar naselja na neki način prestraše i udalje od naseljenih mjesta. Tako da evo, prvi korak smo napravili, drugi korak je izrada programa, a treći korak, ja se nadam, već negdje početkom iduće godine su i prve organizirane hajke koje ja vjerujem da će grad Labin dogovoriti sa našim lovačkim društvima sa područja Labinštine. Hvala.